temeljito, kao uvijek imamo u Europi i nama na raspolaganje i kojima zahvaljujemo vrlo lagani početak zapravo. Radi se o postoje dva do tri recimo najvažnija aspekta coworkinga. Jedno je coworking prostor koji očito omogućava dijeljenje infrastrukture u fizičkom smislu, ali isto tako i coworking zajednica koja na neki način daje društvenu infrastrukturu samostalnim profesionalcima i raznim drugim grupama korisnika. Ok, malo smo izgledali to je. Znači ono kako smo mi krenuli, da smo prvo otvorili znači naš website, www.coworking.hr, na kojoj smo htjeli servirati zapravo sve osnovne informacije o konceptu kako bi se ljudi mogli upoznati s njima. I naravno Facebook page koji služi za puno dinamičniju komunikaciju i zapravo kreiranje te coworking zajednice. Jer u principu sam prostor ništa ne znači ako ne postoje ljudi koji ga žele konzumirati, tj. Koristiti. Ono što je recimo plan u prvoj godini postojanja, pošto smo krenuli 2012, recimo nekoliko mjeseci nakon slovenskog coworkinga koji je baziran u kinu Šiška, naš plan je gostovanje u raznim centrima urbane kulture, strukovnim udrugama i na svim drugim adekvatnim mjestima koja su prostrana, svjetla, nude infrastrukturu, ne znam, Wi-Fi i slično. Kako bi popularizirali koncept? Lansirali smo ga na danu deo godišnjem u 6. mjesecu gdje smo 3 dana imali veliku dvoranu za coworking sa raznim radionicama i dodatnim sadržajima. I zatim smo jednostavno namjerno propustili ljeto kako bi u jesen krenuli sa coworkingom, sa dogovaranjem raznih lokacija u Zagrebu. Želja nam je imati pop-up, zapravo nomadske urede na što više lokacija tokom prve godine kako bi ispitali i interes i kako to funkcionira u određenim kvartovima i dali podršku pojedinim prostorima koji sami žele ići u komercijalni coworking, što nama recimo u ovom trenutku nije prioritet, nego društveni aspekt coworkinga. Znači, prvo mjesto gdje smo pronašli nekakvo razumijevanje je Lauba, kuća za ljude umjetnost. Razgovarali smo intenzivno s njima zapravo na koji način bi coworking pronašao svoje mjesto unutar njihove infrastrukture. Vanja Žankova je odmah bila oduševljena u principu i rekla da sama Lauba funkcionira po principu nekakvog suradništva sa različitim profesionalcima i odmah je zaključila da je bilo idealno da smjestimo coworking zonu unutar same Laube i oni su odlučili u principu jedan dio Laube koristiti cijelo vrijeme gdje ljudi mogu doći zapravo surađivati, to je iskoristiti freelanceri space da obavljaju svoje svakodnevne obaveze. Evo, tu možemo i vidjeti kako su oni otprilike to uredili. Dosta je zanimljiva Lauba kao prostor, zasta ima jednu posebnu energiju, to je nekakav art štih. S druge strane, odlučili su da na neki način unutar samog space-a mogu mijenjati te način vitmine i na neki način mogu promovirati fuziju arta i coworkinga. Ono što možda nismo rekli, to su zapravo koristi coworkinga. U principu to djeluje banalno, dakle prostor, infrastruktura i šta s tim, ali imamo iskustvo rada i u agencijama i samostalno od kuće, znamo razne probleme s kojima se freelanceri svakodnevno susreću. Najbitniji, sad nemamo vremena u detalje, ali najbitniji od njih su sigurno nedostatak poticaja koji donosi komunikacija, dakle mentalnog stimulansa i umrežavanja i dugoročno nalaženje kompetentnih, dakle najboljih suradnika koji se sigurno mogu kristalizirati tek kroz puno interakcije. Ok, znači pored svake session, što je u principu otvoreni recimo jednodnevno događaj na koje ljudi dolaze i znači mogu koristiti određenu infrastrukturu, postoji nešto što smo nazvali Co-Work This Out, to je znači program gdje ljudi mogu doći prezentirati svoje projekte, ali ne samo na način da oni ispričaju što je projekt iz ECIT-a, nego zapravo da se otvori nekakva diskusija gdje oni mogu pronaći potencijalne suradnike i riješiti potencijalne probleme u projektu. Na prvom coworking sessionu koji se održao u Laubi 12.9. Znači, Vanja Žanko je prezentirala u principu kako je Lauba kao projekt nastala i koji ljudi su sve sudjelovali u tom procesu. I s druge strane, ugostili smo i butik koji su nam predstavili zapravo kako njihova platforma funkcionira. Pored samih coworking session, naravno, bitna je taj nekakav aspekt socijalizacije i naravno nije sve orijentirano samo na nekakav posao, makar je to samo sve jako bitna, nego da se tvori nekakav community ljudi koji su u principu, koji se međusobno poznaju, dobro se osjećaju i mogu se i zabavljati, a ne samo raditi. Isto tako, sljedeći petak ćemo imati drugi coworking session koji će biti u Laubi i koji smo zapravo realizirali u suradnji sa interaktivnom platformom za
audio-vizualnu suradnju, kolab, gdje ćemo također ugostiti određene goste koji će pričati o projektu u kontekstu Covered This Out-a. I u svakom slučaju, ono, pošto je vrijeme jako ograničeno, pozivamo vas da posjetite web stranicu i da svako koji se interesira da nam se javi. Još sam samo htio reći, jako nam je drago da smo u Osijeku, jer mislimo da tu sigurno postoji interes da se koncept na neki način popularizira i ovdje. Evo, decite. Hvala co-workingu. Htio bih vam samo napomenuti još jednu stvar, a to je da, s obzirom da su prezentacije ograničene, sva pitanja koja imate, imat ćete priliku postaviti direktno autorima na jednoj maloj, pa ne bih nazvao to tool, ali nešto poput toga što će biti nakon toga uz nekakvu cugu i uz ugodan razgovor, tako da pamtite pitanja. Ja ću